Naša današnja konferencija nosi naziv Huljenje svetinja Hrvatskog domovinskog rata i hrvatskih branitelja. O tome će danas govoriti Mladen Pavković, predsjednik Udruge Hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. general zbora u miru Josip Lucić, potpredsjednik Hrvatskog generalskog zbora, Zorica Gregorić, predsjednica Udruge zagrebačkih dragovoljaca branitelja Vukovara i profesor dr. Josip Jurčević, hrvatski dragovoljac Domovinskog rata i povjesničar. Pored medija, dakle, pozdravljam i sve nazočne hrvatske branitelje koji su danas s nama. Uz ostalo, malo pristojnosti tim i takvima sigurno ne bi škodilo. Pored toga, vjerujemo da će i državno odvjetništvo prihvatiti već nekoliko krivičnih prijava protiv srpsko-jugoslavenskih eksponenata na čelu s notornim Dežulovićima koji svako malo truju i gaze po svemu što hrvatski diše od Vukovara do Škabrnje. I čudi nas već da nakon toliko vremena nisu sami pokrenuli prijave protiv takvih koji na takav način zlorabe hrvatsku povijest, koji gaze po junacima Hrvatskog domovinskog rata, a najteže od svega nam je što gaze, pljuvaju po onima koji su dali svoje živote. Evo sada, iako je prošlo 30 godina, ponovno moramo podsjetiti nešto kako bismo stvarno shvatili našu ogorčenost koju danas iskazujemo. Tisuće poginulih, stotine tisuća prognanih, desetine tisuća djece koje su ostale bez očeva ili supruga koje su ostale bez muževa, matere koje su ostale bez sinova, 30% uništenog teritorija naše domovine, zaustavljen život 5 godina, izgubljena dobit svih hrvatskih poduzeća, ogromne su žrtve koje nam je nanijela velikosrpska politika. I dok god ima hrvatskih branitelja, borit ćemo se za istinu i protiv tih koji mrze ovu državu, a zloporabe demokraciju koju smo mi stvorili. Za ovo što je izrečeno zadnjih dana, u bivšoj državi bi se dobilo 5 do 10 godina robije. U ovoj državi našoj se danas slobodno hoda, u ovoj državi koju smo stvorili mi hrvatski branitelji. Hvala. Da nije Boris imao, da, nije Boris imao kuraže ući u opkoljeni Vukovar poput nas zagrebačkih dragovoljaca, kad je trebalo braniti ga. Treba zato istinske hrabrosti, a doći iz Beograda uz pomoć ubojica, grada i ljudi nije hrabrost, nego lešinarenje. Naša udruga iskoristit će svoje ustavno pravo i podnijeti kaznenu prijavu protiv Dežulovića kada to već do sada nisu učinile nadležne institucije, a trebale su. No mi ovdje želimo ukazati javnosti na drugi ozbiljni problem, a to je sve učestalije toleriranje govora mržnje, napad na vrednote Domovinskog rata i časti hrvatskih ratnika i hrvatske žrtve u Vukovaru od strane nadležnih institucija. Vukovare, sveti grade, branili smo te 91. branit ćemo te i dalje i čuvati uspomenu na naše nevine žrtve od srbočetničke i JNA zvijeri. Hvala lijepa. I tu vidimo napade na Vukovar, ali isto tako na drugi ključni događaj, strateški događaj, to je Oluja. Dakle, svake godine i unutar hrvatskih državnih institucija to se događa. Krajnje vrijeme sada da ovaj naraštaj koji je obranio Hrvatsku herojstvom, dakle vrijednostima, ne oružjem, nego prvenstveno herojstvom i vrijednostima, pruži otpor i da je krajnji čas da se u Hrvatskoj dogodi oluja, duhovna, vrijednostna, upravljačka oluja, da bi se napokon u hrvatske državne institucije ugradile te vrijednosti. I to će biti smjer, dakle, oluja 2, vrijednostna, upravljačka, simbolička oluja koja će u temelje hrvatske države institucijski spustiti te vrijednosti koje se neće moći dalje obezvrjeđivati na ovaj način.